Nakon što je predsjednik Milanović optužio Grčku da Bad Blue Boys se tretira kao ratne zarobljenike, stigla je i prva službena reakcija grčke vlade. Ali i premijera Plenkovića, koji Milanovića savjetuje da prestane pomagati na način na koji on to čini. Cure i nove snimke sukoba, a odvjetnica trojice Hrvata za RTL tvrdi policija nema nož kojim je ubijen Grk. Katarina Brečić. 29-godišnji Mihali Skacuris trča u plavoj majici, zbog koje se spekulira da je moguće da je zamijenjen za navijača Dinama. Imao je motorističku kaciku ispod koje je fantomka. Potom se na nadzornim kamerama vidi da ga netko udara palicom. Onda odlazi u trgovinu gdje mu se pružala prva pomoć. Grčki mediji pišu da ubojica ima tetovažu na vratu, ali odgovori se najviše očekuju od DNA analize 104 uhićene osobe, što bi moglo biti poznato sutra. Odvjetnički ured koji brani troje Hrvata došao je do novih saznanja. Grčka predsjednica s proslave Velike Gospe uputila je poruku da u Majci Božjoj treba naći utjehu. Simptoma ozinirón patogenion, pu den sinadrum metopolitismo mas ke me to melon pu selme ga ta pedia mas. Ona pomirljivo tragedija, njezin hrvatski kolega oštro o grčkom pravosuđu. Imaš 5 dana da iz jedne grupe ljudi izdvojiš kukolj. I ti ih sve potrpaš u pritvor, još ih razbacaš po cijeloj Grčkoj tako da ih prebiju, siluju i tako dalje. Za njega Grčka nije pravna država. Veliki poljubac grčkim pravnicima i svim ovim mustrama koje su se dolje javile, ne držim nimalo do njih, to nema veze s pravom. Dakle, ti ljudi su tretirani kao ratni zarobljenici. Da sam premijer, Bog bi mi razmislio šta bi napravio. Bolje da prestane pomagati, odgovara mu premijer Plenković. Dođe svako malo i opali demagoški po grčkom sudstvu. Super. Siguran sam da će grčki suci, sad kad ih je on tako opalio, biti benevolentni kad budu odlučivali o našim državljanima u daljem postupku. Jamčim to, to je 100%. To je inače dobar prirodni refleks. Refleksno su reagirali grčki mediji. Optužili su Milanovića da štiti neonaciste. Na njega se obrušila i grčka vlada. Vladavina prava postoji u Grčkoj, poštujući osnovna prava svih pritvorenih. Neovisno grčko sudstvo odlučit će nepristrano i objektivno. Grčka država uvijek garantira poštivanje zakonitosti i integritet zatvorenika. Izjave koje iskrivljuju stvarnost i ne čine dobro u trenutnim okolnostima. Vlada želi da se uhićene čim prije deportira u Hrvatsku, iako su svjesni da oni dole nisu išli na maturalac. Niti se može na ovakav način zatočiti, odnosno zatvoriti tako veliki broj ljudi. Hrvatsko veleposlanstvo u Ateni nabavlja im kartice za telefonske govornice do kojih se teško dolazi kako bi se javili obiteljima, ali iz veleposlanstva poručuju svi su dobro.